I danas gledaš one stare ljestve koje još uvijek tu stoje, a na kojima se penjao tvoj dida, a ti si ga snimao. Bio ti je prvi koga si snimao. I on se sjećao svojih prošlih dana kada je pronašao svoju staru, raspadnutu violinu na tavanu. Snimao si njega i njegovog pajtaša tamburaša Bać Stipu kao u nekom nestvarnom prizoru kada su se u povratku vraćali sa svirke kući i sreli jednog čobana i zasvirali mu. I tako gledaš u one svoje dječačke oči na prvoj fotografiji iz škole. Kakav je to pogled? Ozbiljan? Zamišljen? Što si mislio tada u svojoj glavi? Koji i kakav svijet si tada zamišljao da će se dalje otkrivati? Onaj idilični koji se nosio iz djetinjstva? Ili neki sasvim novi? Opet si pogledao kroz filmsku kameru i shvatio da si zagrizao jabuku. A tvoja mama imala je želju što da je bude u životu svako dijete. Prije nego što ćeš se roditi, a bio si joj prvo dijete, pomislila je ona, neka bude nešto što nitko tamo nije. I eto, ispunila joj se želja. Pokušala je na sve načine odvući te od filma, pa se na kraju zabrinula, a kud sam tako nešto i pomislila. Zoltan Šiflić puno te je naučio o filmu. I danas kada razgovarate, govorite o raznim stvarima, politici, aktualnim događanjima. Bio je glavni krivac zašto se baviš filmom. Međutim, završio se na željezničkoj stanici. I opet novo otkriće. Bio si taman pronašao nešto što ti je trebalo, a onda ti je poziv u vojsku promijenio sliku svijeta. Mrzio si taj dan kada si polazio u vojsku i tu željezničku stanicu na kojoj si se rastajao sa onom koju si zavolio. Kasnije si na Filmskoj akademiji snimio svoj film na temu rastanka. Ostale su ti fotografije koje i danas sa sjetom gledaš. Sjećaš se i pitaš se. Što je trebala biti prva ljubav? Što je ostalo nakon svega? A onda zavrtiš djedov sat koji ti je ostavio. I osluškuješ ga kako kuca. A djed ti je ispričao kako mu je baš taj sat ispao na trgu u Vatikanu i stao. Bio je na hodočašću. Ti se još nisi rodio, a kad se djed vratio, ti si se rodio. A sat je morao popraviti jer je stao. Vrijeme. Kao da je stalo.